I otišla si. Slomljenih krila. Bez kapetana za lađu sjete. Bez jedne njeme kapi krvi. Dijete i ne više dijete. Zato si valjda ramenom svojim utonula u tugu do grla. Sada bi pila i ne bi pila. I bila dijete što si nekad bila. Mila, neka urliče vjetar i neka o nebo šamare kuje, da nikad nitko nigdje ne čuje kako se istinski plače i psuje.